Zamislite ovdje šetalište uz prelijepi Vrbas. I evo ga, prekrasno šetalište. Jer mi što zamislimo, to i ostvarimo, a Banja Luka lagano postaje grad iz snova. Izgradili smo 1,5 km novog šetališta uz obale Vrbasa. Ali ovo po nečemu specifično. Jer nema mjesta u našem gradu gdje toliko dugo možete šetati uz naš Vrbas, a da ste mu u suštini tako blizu. Jer Banja Luka nikada bliže svojoj rijeci. Odmoriti malo na klupi, popiti jutarnju kaficu. Šetati ili trčati, kako god. Siguran sam da niko neće moći odoljeti, a da ne posjeti ovo već sada jedno od najljepših mjesta u našem gradu. A pogotovo zato što danas u 17 časova je prvi festival Vrbasa, prvi festival naše rijeke. Vidimo se jer Banja Luka je najljepša u svoju rijeku. Počela je decenija izgradnje.